Visoki sud u Londonu odlučio osnivač Agrokora Ivica Todorić bit će izručen Hrvatskoj. Burno u Saboru, ministar Pavić na uvodno izlaganje o mirovinskoj reformi zaradio brojne replike i prozivke oporbe da je bahat i da se nije pripremio. Ove godine najplodonosniji kukuruz, dobar je i prinos soje, a započela i sjetva jesenskih kultura, no nedostaje kiše, zaključili virovitičko-podravski ratari na strukovnoj grupi agrara pri HGK. U povodu obilježavanja Dana dragovoljnih darivatelja krvi, još jednom odano priznanje onima koji nesebično i skromno daju dio sebe kako bi pomogli drugima. Bog mi pozdravlja zdravlje da mogu toliko dati, zbog toga sam sretan i zadovoljan. Osvojenim naslovom državnog prvaka vatrogasne mladeži ženska ekipa dobrovoljnog vatrogasnog društva Nuštar ušla u povijest hrvatskog vatrogastva s najviše osvojenih naslova. Polaganjem vijeneca na grobove Josipa i Ivana Kozarca, Slavka Mađera i Matije Antuna Reljkovića u Vinkovcima otpočeli 24. dani Josipa i Ivana Kozarca. Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Danas je na Visokom sudu u Londonu održano ročište na kojem je odlučeno da će osnivač Agrokora Ivica Todorić biti izručen Hrvatskoj. Odluku je komentirao i sam Ivica Todorić, više u pregledu vijesti dana. Ovo je za mene bio jedan poslovni potez. Odlučio sam doći u London, ostao godinu dana u tom svom poslu. U Londonu sam obavio sve zadatke koje sam stavio pred sebe. Ostajem ovdje još 25 dana. Započeo je svoju izjavu za novinara Ivica Todorić, koji će, odlučio je tako Visoki sud u Londonu, biti ipak izručen Hrvatskoj. Todorić je ustvrdio da je razočaran, ali da mora dalje u borbu. Ovo me neće zaustaviti, ja ću još jače krenuti naprijed, rekao je Todorić po izlasku sa suda. Očekuje li da će na slobodi čekati izručenje? Da, idem doma, ja sam slobodni građanin, odgovorio je novinarima koji su ga pitali i je li spreman za Remetinec. Odgovorio je da je na sve spreman, a na pitanje očekuje li u Hrvatskoj oslobađajuću presudu, Todorić je odgovorio. Zašto bih ja bio osuđen? Na koncu je rekao da je premijer Plenković od njega dobio kaznenu prijavu. Čak 34 replike, prozivke oporbe da je bahat i da se nije pripremio, zaradio je na svoje uvodno izlaganje ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić, koji je prije podne Hrvatskom saboru predstavio polovicu od ukupno 6 zakonskih prijedloga iz paketa cjelovite mirovinske reforme. Nijedan se ministar ne bi svojevoljno upustio u reformu da to ne mora, rekao je Pavić i opetovao da se rješenjima koje vlada predlaže žele osigurati veće mirovine, stabilniji mirovinski sustav te da sve generacije umirovljenika budu jednakopravne u tom sustavu. Zašto u vladi misle da sve raste? Ja imam informaciju o procjenama pada BDP-a, rekao je ministru MOST-ov zastupnik Božo Petrov. Ljubomorni ste jer ste izašli iz vlade, a sve nam dobro ide. Imamo više zaposlenih, riješili smo Agrokor, radimo na dobrobit građana, uzvratio mu je Pavić. Ministra nisu štedjeli ni SDP-ovi zastupnici. Gordan Maras Pavića je prozvao da se nije pripremio, te da su na subotnjem prosvjedu sindikata ljudi najburnije negativno reagirali na njegovo ime. U afere koje posljednjih tjedana potresaju Hrvatsku uključeno je nekoliko osoba iz državnog vrha, a predsjednica države misli kako je vrijeme za sjednicu Vijeća za nacionalnu sigurnost. Sjednica se mora održati prije ili kasnije, trebala bi 4 puta godišnje prema dogovoru. Ako se održi sjednica, nemojte smatrati da je došlo do izvanrednog stanja. Sada već ima dosta pitanja o kojima treba razgovarati, od migrantskih pitanja do stanja u susjedstvu, kaže Kolinda Grabar-Kitarović. O situaciji na granici već je razgovarala s ministrom unutarnjih poslova Davorom Božinovićem. Matica Hrvatska izražava duboku zabrinutost zbog potkopavanja konstitutivnosti i ravnopravnosti hrvatskoga naroda u BiH te za njegova legitimna prava, perspektivu života, ostvarivanja legitimnih prava i dugoročnog opstanka hrvatskog naroda u susjednoj državi, ističe predsjedništvo Matice Hrvatske u izjavi dostavljene medijima. U Matici su zabrinuti zbog mogućih manipulacija pri sastavljanju gornjih domova Federacije i države BiH. Podsjećaju kako su konstitutivnost i ravnopravnost
ravnopravnost Bošnjaka, Srba i Hrvata bile uvjetom međunarodnog priznanja BiH, te da su ovi izbori pokazali da su te premise grubo opstruirane, jer u predsjedništvo BiH nije izabran kandidat iz reda hrvatskog naroda koji je osvojio više od 80% glasova Hrvata nego onaj koji je izabran bošnjačkim glasovima. Krajnje je vrijeme, drži Matica, da se u zaštitu legitimnih prava hrvatskog naroda u BiH uključi šira međunarodna zajednica, te da Republika Hrvatska kao jedna od triju potpisnica Dejtonskog sporazuma nipošto ne bi smjela pasivno promatrati njegovo ustrajno kršenje, stoji u izjavi medijima. Virovitičko-podravski ratari ovogodišnje rezultate uzgoja i prerade svojih kultura podijelili su na redovnoj 80. sjednici strukovne grupe agrara Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Virovitica. Rezultati su pokazali kako se najplodonosnijim ove godine pokazao kukuruz, a dobar je i prinos soje. Započela je i sjetva jesenskih kultura, jedino nedostaje kiše. Ovogodišnje sušno vrijeme pokazalo se iznimno pogodnim za kukuruz. Poljoprivredno poduzeće Orahovica, istaknuli su, ove godine postiže rekordne rezultate. Iako se bave uzgojem brojnih kultura, ratarstvo im je, kažu, broj jedan. Radimo na 5.500 hektara obradivih površina i to je jedan izazov, pogotovo na području Orahovice, gdje je zemlja malo slabijeg znači boniteta nego u ostalim dijelovima i tu se moramo boriti sa svim nedaćama koje nas prate, a to je ili suša ili poplava. Uz rekordne prinose kukuruza, rekord je ove godine postigla i soja, no sušni period loš je bio za pšenicu. Pšenica je bila vrlo izazovna, to svi znamo i u cijeloj Hrvatskoj to se spominje. Uljanu repicu smo imali jako dobre prinose, rekao bi čak i na neki način rekordne, pogodili smo stvarno pravi trenutak, agrorokove što se tiče i sjetve i gnojidbe. Suša je poremetila i razvoj kamilice. Obiteljska tvrtka Dam iz Lozana zbog toga je, ističe, ove godine ostvarila 20% manji prinos. U vrijeme berbe kamilice smo imali visoke temperature, tako da je to ubrzalo dozrijevanje kamilice i skratilo vremenski rok berbe. S time su malo i prinosi ove godine do 20% manji. Ali, evo, dobro, sada opet u sjetvi kamilica opet imamo sušni period koji nije pogodan baš za sjetvu. Kamilica niče nejednako, jel te, i trenutno nije u dobroj kondiciji. Sušni period pogoduje i razvoju štetnika, koji poljoprivrednicima stvaraju velike probleme. Nedostatak je općenito oborina u ovom sada periodu za one usjeve, dakle, koji su posijani. Nužno je potrebno nešto vlažnije tlo kako bi se nicanje, daljnji razvoj tih kultura mogao normalno nastaviti. Jesen kakva nam je što se toga tiče, stvarno je lijepa, topla, ali to s druge strane za ratarstvo možda i nije baš najbolje, kiše nam nedostaje da bi bilo kvalitetnije i ove temperature koje su do sada bile od ovih dana utjecali su na razvoj štetnika, bolesti, tako da će biti pojačana zaštita. Problem je, tvrde, i nedostatak radne snage, koji je iz godine u godinu sve veći, no proizvođači se susreću i s problemom otpreme. Većina kolega je naglasila da je problem kod nekih kultura situacije na tržištu gdje se krajnji kupci ili posrednici u prometu tih poljoprivrednih proizvoda zapravo ponašaju na način da kalkuliraju zbog cijena na samom tržištu, očekujući vjerojatno povoljnije razdoblje i cijene nekih kultura, pa onda zbog toga i sam proizvodi naših proizvođača sa ovog područja zapravo ne nalaze svoje mjesto na tržištu. Trud i napor koji poljoprivrednici ulažu u svoju proizvodnju iznimno je velik. Stoga je i potrebno da tržište uz što prihvatljiviju cijenu otkupa poveća potražnju za finalnim proizvodima. Važnost toga ogleda se i u činjenici da nam tako na stol dolazi zdrava hrana s naših hrvatskih polja.
U Vinkovcima je otvorena nova poslovnica Transcoma. Potreba se ukazala zbog povećanja opsega posla, a sve je rezultiralo otvaranjem novih radnih mjesta. Istaknuli su zadovoljstvo dosadašnjim radom, pa je plan do kraja godine imati 50 uposlenika. Dobar dan, moje ime je Mihovil, zovem iz Tele2. I evo samo kratka napomena, razgovor bi se mogao snimati radi poboljšanja naših usluga. Mihovil ovim rečenicama započinje svaki radni dan, ali i svaki novi telefonski razgovor. Naime, uposlenik je tvrtke Transcom, koja posluje u Hrvatskoj od 2005. godine, a uslijed povećanog opsega posla s partnerom Tele2 otvorili su novu poslovnicu u Vinkovcima. Mihovil je jedan od 30 novouposlenih specijalista u korisničkoj podršci. Mi ovdje kad smo krenuli, bilo nas je 15-ak, jel? I sad je već evo treća tura, ajmo je nazvat, kolega novih koji dolaze, tako da mislim da ćemo i zakupiti katu iznad, tako da kako smo krenuli. Jel? A krenuli su snažno i poletno. Kako doznajemo, poslovnih rezultata itekako ima, pa se ozbiljno planira i povećanje radnih mjesta i to već do kraja tekuće godine. Širimo se, raste Tele2, raste naš partner Transcom i samim time smo odlučili otvoriti još jednu poslovnicu, ovaj put ne širiti poslovanje u gradu Osijeku, nego otvoriti i poslovnicu u Vinkovcima. Sukladno sa razvojem i rastom poslovanja sa našim partnerom Tele2, mi smo tražili nekakve opcije za povećanje poslovanja u smislu rekrutiranja i traženja novih ljudi, tako da nam je Vinkovci bila jedna najbolja opcija, uzeti u obzir više kriterija koje smo imali za odabir, tako da smo evo sad od 8. mjeseca 2018. i u Vinkovcima sa našim partnerom Tele2, ali isto također imamo i njemačke klijente s kojima radimo ovdje. Vinkovci su na neki način pokazali kao logičan izbor, jer su nas i kolege s Transcom uvjeravali da tu ima jako dobrih kadrova i sami i radna mjesta su, naravno, otvaranje radnog mjesta je svakako potrebno, tako da nije bilo nekakav veliki problem odlučiti se za Vinkovce. A ovim putem bi se htio i zahvaliti i lokalne vlasti koje su pokazali jako susretljivi u toj našoj namjeri, odnosno u namjeri partnera da otvori lokaciju ovdje, tako da sve je teklo nekako vrlo prirodno, vrlo brzo i drago mi je da danas tu nakon par mjeseci projekta možemo reći da otvaramo poslovnicu u Vinkovcima. 30 radnih mjesta, to je ono što je bitno, da su to novo stvorenih 30 radnih mjesta gdje su naši sugrađani našli priliku zaraditi svoj osobni dohodak. Koliko čujemo od predsjednika uprave i od iz Transcoma i iz Tele2, to će vrlo brzo biti na 50, pa onda i značajno više. A nova radna mjesta doprinijeće i razvoju gospodarstva grada, istaknuto je. Zahvala i Transcomu i Tele2 koji su prepoznali Vinkovce kao mjesto gdje se isplati ulagati, gdje se isplati zapošljavati i na taj način doprinositi i lokalnoj zajednici i samim njihovim tvrtkama. Ono što žele i Transcom i Tele2 je pružanje što kvalitetnije usluge korisnicima i, kako ističu, rastemo svi zajedno, a kako i ne bi kada imaju vrhunske specijaliste u korisničkoj podršci. Definitivno proizvodi su vrhunski, usluga je vrhunska, tako da definitivno kad imaš sigurnost ono što prodaješ, to je to. U povodu obilježavanja Dana dragovoljnih darivatelja krvi, koji se u Republici Hrvatskoj obilježava 25. listopada, Crveni križ dodijelio je priznanje višestrukim darivateljima. Svečanost dodjele priznanja održana je u Velikoj županijskoj vijećnici u Vukovaru, na kojoj je vukovarsko-srijemski župan Božo Galić primio nagrađene darivatelje i uručio im zaslužene nagrade. Dok mnogi od nas zaziru od bolnica, igle i krvi, istovremeno među nama postoje ljudi koji bez imalo straha nesebično i dobrovoljno daruju svoju krv i više puta godišnje. Ivan Švajcer i Dane Klobučar svoju krv su darovali 125 puta. Pa prvi put je to bilo 1971. godine, davno, znači. Gdje sam i zaboravio, možete vjerovati kako je to bilo, ali ja bih rekao normalno, ništa mi se nije desilo kad sam dao krv. I onda sam od tada svake godine kalendarske dao barem jedan put krvi. Unatoč impozantnom broju darivanja krvi, koji kod mnogih darivatelja prelazi i 100, ovi ljudi skromni su i prvenstveno zahvalni na svojem dobrom zdravlju i mogućnosti da pomognu.
biti član ove velike obitelji, jako i humano i dobro i sve. Bog mi je pozdravio zdravlje da mogu toliko dati, zbog toga sam sretan i zadovoljan. Počeo sam iz humanih razloga, nikad nisam saznao kom sam dao krv. Jednom u Domovinskom ratu, jednom prilikom je došlo puno ranjenika iz Bosne i onda je bio javni poziv, ali opet ne znam kom sam dao. Župan Božo Galić i predsjednik Društva Crvenog križa Vukovarsko-srijemske županije Mato Karalić dodijelili su ukupno 37 priznanja darivateljima koji su krv dali kada je riječ o ženama 35 i 55 puta, te 50, 75, 100 i 125 puta kada je riječ o muškarcima. Prvo svake godine primam darovace, oni koji daraju krv, koji dio sebe daraju drugima da pomognu, a kako ne primam oni koji po stotinu puta još daju krv. Jedno veliko priznanje, jedno za humano djelo koje čine i veselim je danas da mogu im se zahvaliti. Ovogodišnji plan potreba napravljen u suradnji s transfuzijskom medicinom Kliničkog bolničkog centra Osijek je 4200 darivanja krvi. I taj plan ćemo i ove godine premašiti, ponosno je istaknuo Karalić. Žene mogu davati krv svaka 4 mjeseca, muškarci svaka 3 mjeseca. Darovana krv nema nikakvih posljedica na zdravlje. Prema tome, krv se daje od 18. do 65. godine, tako da nema nikakve opasnosti za darovatelje. A da na mladima svijet ostaje, nije samo izreka, jer čim period darivanja jednog darivatelja završi, dobrovoljno se uključuju novi mladi ljudi. A mi stalno imamo rad sa mladima i dobivamo mlade darovatelje krvi. Znači, oni koji napune 18 godina, mi već u školama imamo jako dobru komunikaciju sa školama, sa mladima, i oni kad napune 18 godina, oni se uključuju u akcije. A nažalost, neki kad napune 18 godina odlaze iz Hrvatske. Ako se trend iseljavanja nastavi, pitanje je hoće li i darivanje krvi ostati pozitivna konstanta u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Na 13. državnom natjecanju vatrogasne mladeži ženska ekipa DVD Anuštar postala je prvak Hrvatske u kategoriji ženske mladeži od 12 do 16 godina. Slijedom toga odlaze u Švicarsku na vatrogasnu olimpijadu u srpnju iduće godine. Rezultat je to kontinuiranog rada s mladeži kao i osvajanja 6 ukupnih pobjeda u kupu Hrvatske vatrogasne zajednice. Osvojenim naslovom državnog prvaka ekipa je ušla u povijest hrvatskog vatrogastva s najviše osvojenih naslova. Kako bi im čestitao na izvrsnom plasmanu te dao podršku, župan Božo Galić priredio je prijem za ovu zlatnu žensku ekipu. Dobrovoljno vatrogasno društvo Nuštar početkom listopada obilježilo je veliku 125. obljetnicu osnutka, a cijelu priču dodatno je uljepšala i vijest kako je Nuštarska vatrogasna ženska mladež pobijedila na ovogodišnjem državnom natjecanju održanom u Zadru. Osvojeno prvo mjesto im je omogućilo predstavljanje Republike Hrvatske na međunarodnom natjecanju u Švicarskoj u srpnju iduće godine. Predsjednik DVD-a Ivan Čeple posebno je ponosan na postignute rezultate. Da bi oni postigli takav rezultat, oni moraju cijele godine raditi, vježbati i trenirati, znači od drugog mjeseca pa do kad bude završno, bude u Čakovcu, negdje u 9. mjesecu. Znači cijele godine se mora baš raditi, trenirati da bi se postigao takav rezultat. Rezultat je to kontinuiranog rada s mladeži kao i osvajanje 6 ukupnih pobjeda u kupu vatrogasne zajednice, te su s ovim osvojenim naslovom ušli u povijest hrvatskog vatrogastva s najviše osvojenih naslova. Mnogo je uloženo za takav uspjeh. Pa stoji jako puno rada, truda, upornosti, odricanja. Ja kažem, nitko ko se na toj razini ne bavi s tim ne zna što je to i koliko je tu potrebno stvarno puno dobre energije i svega da se postignu takve stvari. Potporu im je uoči odlaska na natjecanje u Švicarsku iskazao i župan Božo Galić. I meni je posebno drago da je takav pristup na mladost i biti vatrogasac, znači biti točan, biti uredan, biti marljiv, biti vrijedan i puno trenirati i raditi.
Prošla, ali i ova požarna sezona razlog su većeg zanimanja javnosti za rad i djelovanje kako dobrovoljnih, tako i javnih vatrogasnih društava. U ovome dobrovoljnom Nuštru nema straha za budućnost, jer veliki je broj mladih vatrogasaca. A svaka nova nagrada samo im je još dodatni poticaj i vjetar u leđa. O tome nam govori i Marija. Najljepše nam je kad osvojimo prvo mjesto i onda zajedno slavimo. A kako bi se došlo do slavlja, valja, baš poput muštaraca, kontinuirano raditi sa djecom i mladeži. Voditelj ove ženske ekipe s ponosom ističe kako su djevojke ipak predanije radu i spremnije na odricanja. Meni je drago da osim vatrogastva nastojimo ih zapravo odgajati u smislu da steknu nekakve radne navike, obveze, da se znaju organizirati, jer će im to kasnije puno značiti u životu. Osim napornog treniranja i rada, ostaje vremena i za druženje i zabavu. Potvrđuje nam to i Ema, koja ima poruku za svoje vršnjake. Da se svi pridruže DVD-u, jer je jako zabavno i svi se lijepo družimo na svakom natjecanju, osvajamo medalje, pehare i tako. A na pitanje vesele li se odlasku u Švicarsku, spremno odgovara. Da, jako. Polaganjem vijenaca na grobove Ivana i Josipa Kozarca, Slavka Mađara i Matija Antona Reljkovića otpočeli su ovogodišnji dan Josipa i Ivana Kozarca. Glavnina događanja predviđena je za sutra. Osim tradicionalnih živih kapitala, nastupa književnika u osnovnim i srednjim školama, u 15 sati bit će otkrivena spomen ploča Miroslavu Slavku Mađaru na zgradi općinskog suda. Nakon toga u gradskoj vijećnici bit će upriličena dodjela književnih nagrada Josip i Ivan Kozarac. Ove 24. po redu dane organizira Slavonska naklada Privlačica, koja je utemeljitelj manifestacije, zajedno s Društvom hrvatskih književnika Zagreb, Vukovarsko-srijemskom županijom, gradom Vinkovcima i upravom Šuma Vinkovci. Pokušavamo nastaviti tu tradiciju i uspijevamo još uvijek, bez obzira na vrijeme u kojem nije baš pogodno za kulturu. Eto, nemamo više znanstvene skupove, ali smo zadržali ovaj književni dio i to svake godine ide sve bolje, pogotovo kroz tu dodjeli književnih nagrada i u znanosti i u samoj ovoj književnosti. Uspijevamo okupiti sve ono što je najbolje od hrvatskih književnika u Slavoniji. Zna se da Kozarci zapravo i nagrađuju Slavonce, da li dijelom, da li rođenjem, i mi tu imamo zaista veliki izbor ove godine dobitnik nagrade za život. To djelo je primjer akademike Josip Užarević. Isto tako, najbolja knjiga za prozu je od akademkinje Dubravke Orajić-Tolić ili za znanost akademika Pavla Pavličića. I to je ono što nas čini sretnim. U Dnevniku toliko, poštovani gledatelji. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje.